umorni i bolesni ljudi, te ljudi sa problemom crne magije, uroka, proklestva, zarobljeni i začarani puno dobivaju sjedenjem u mojoj prostoriji kod mene na tretmanu, gdje pružam usluge čudotvornog isciljivanja te pružanje usluge čudotvornih molitvi i meditacija te bajanje koje bi uvijek urodilo plodom, hipnoza i terapija koja pomaže na više nivoa, vidovitosti bioenergije koja je urođena, te je godina bivala sve potkovanija zbog iskustva kliničkih smrti koje sam proživljavao. Napominjem, kada je u pitanju vidovitosti proricanje, radi se o vidovitosti koja je temeljita i smislena, vezana uz prošlost, sadašnjost i budućnost, te sve završi sa hvale vrijednim savjetom i smjernicom. Na svako pitanje vezano uz prošlost, sadašnjost i budućnost, osobi dajem temeljit odgovor, izuzetno smislen, koji osobi itekako pomogne otvori oči. Sve što radim, radim sa puno ljubavi i otvorenog srca, isključivo kako bi osobi pomogao. Kod mene sve ima smisla. Uvod, zaplet, vrhunac, rasplet i završetak. Bitno je pridržavanje i rezultat biva vidljiv odmah. Određena mjesta u prirodi ili zone te prostorije gdje primam ljude sa problemima, ljudi osjete nevjerovatnu čudotvornu energiju, zahvaljujući kojoj osoba biva preporođena, ispunjena, cjelovita i sretna. Potražite i pozovite me ukoliko ste u problemu, isplatit će vam se. Posvećen, predan, požrtvovan, život sam posvetio pomaganju ljudima. Molit ću za vas, vašu kuću, vaše najmilije i donešće mir i blagostanje u vaš život, u vaš dom. Kad svoje ruke položim na one od kojih je klasična medicina odavno digla ruke, događaju se čuda. Napominjem, ne liječim, oslobađam i iscjeljujem. Vodim, volim i molim, te usmjeravam i izrađujem najtraženije, teško dostupne, najkvalitetnije, ručno rađene, trajne zaštite, koje nemaju veze s klasičnim amajlijama kakve možete kupiti po jeftinoj cijeni u trgovinama i serijski isprintanim kodovima. Vrijede 100 godina, imaju neraskidivu vezu sa savršenstvom i promijeni život čovjeka za 180 stupnjeva. Svjedočanstva tisuće ljudi u cijelome svijetu govore u prilog moći iscjeljivanja dodirom i molitvom, te zahvaljujući tajnama koje sam skupljao godinama od itekako velikih u familiji koji su bili poznati u svijetu i itekako traženi. Neke metode sam naslijedio i koje što ostalo, a s ponosom mogu reći pomažem ondje gdje drugi nisu uspjeli. Pomogao sam drugima, pomoći ću i vama. Zaštite koje izrađujem posebne su zaštite i samo za vas. Ovo je samo tebi, za tebe. 1. Amalija je vjerni zaštitnik. S njom ćeš u svakom trenutku imati svoga čuvara, te ćeš se osjećati zaštićeno i sigurno. 2. Amalija pruža naklonost zvijezda. Svojom energijom okreće zvijezde u tvoju korist, koje ti mogu pokazati pravi životni put. 3. Amalija ispunjava život lijepim događajima. Uz ovu zaštitu, koja je bezuvjetno jaka, snažna, jedinstvena, ima neraskidivu vezu sa savršenstvom. 4. Amalija je izrađena drevnom metodom. Izrađena je specijalnim tehnikama, u nju je utkan tvoj kod kako bi djelovala samo na tebe. 5.
A Majlija je mnogo više od čuda. Privlači sreću, donosi blagostanje, ispunjava pozitivnom energijom, čini čuda. Spomenute usluge kao na primjer pružanje usluge čudotvornog isciljivanja, bioenergija, hipnoza i terapija, pružanje usluge čudotvornih molitvi i meditacija, te vidovitost i tarot, terapija i tretmani su na daljinu iste vrijednosti jednako učinkoviti kao i terapija i tretmani oči u oči. Ne liječim, oslobađam uspješno, vodim i radim što volim. Sve što činim počiva na snažnim betonskim nogama i rezultat biva vidljiv odmah. Ali se osoba mora pridržavati zadanih uputstava koja nimalo nisu teška, ali su veoma značajna i u tom slučaju problem se više nikada ne vraća. Bez pridržavanja rezultata neće biti. U ovim teškim vremenima, kada je preporučljivo biti u izolaciji i udaljen barem 2 metra jedan od drugog, radit mogu i na daljinu sa osobom makar bila na drugom kontinentu nakon uplate na račun. S obzirom na situaciju s koronavirusom, nije važno da osoba mora biti prisutna oči u oči, već se terapije i tretmani mogu izvoditi preko mobitela, telefona, kompjutera ili pisma i putem slike. Učinkovitost takvih tretmana i terapije je također odlična i nemali broj ljudi su se na taj način oslobodili kojekakvih, više ili manje kompleksnih problema i saznali koje što u kom grmu leži zec i oči bi bivale otvorene. Zarobljeni bi se oslobodili. I koje što ostalo? Nekima bi bile potvrđene sumnje, neki bi bivali riješeni od kojekakvih nametnutih strahova i ostalo, mogao bi spominjati u nedogled. Obavezno je da osoba sjedne ili legne, opusti se i počne slušati svoje tijelo. Osobi pomažem posebnom metodom i posebnim nastupom i pristupom, te zahvaljujući prenijetom znanju, te raznim tajnama koje su gotovo nedostupne bilo kome. Jedan od načina na koji osobi pomažem jest da snagu misli usmjeravam bioenergetski potencijal u osobu i na taj način se osoba iscjeljuje. Neki mogu osjetiti toplinu, hladnoću, trnice, a moguće i da ništa ne osjete, što nikako ne znači da terapija, usluga, sama po sebi ne djeluje. Nakon terapije bioenergije koja traje 5 dana za redom, velika većina vas se osjeća puno bolje, a tegobe se poboljše ili potpuno nestaju. Može se osobi pomoći na 8 nivoa i riješiti koje što. Pružanjem usluge hipnoze i terapije osobi se pomoć može kod oslobađanja od mucanja, slabe koncentracije, noćnih mora, nesanice i ostalih devijacija na psihosomatskoj osnovi, za što je obavezno 4 tretmana u trajanju od ovisi od koje čega. Pružanje iscjeliteljskih usluga osobi se pomaže kod skidanja crne magije, uroka, proklestva, nagaza i koje čega po metodi vlaška magija, romska magija, pravoslavna magija, židovska magija, islamska magija, indijanska magija, što uključuje razne rituale i tehnike unutar 4 zida ili u prirodi i isključivo radi kako bi osobama pomogao i ispunio sva njezina očekivanja. Ovdje ću spomenuti problem sa spavanjem. Top 10 savjeta kako opet zaspati ako ste se probudili usred noći. Nesanica može biti kratkog vijeka, trajati 2-3 dana zbog stresa koji je najčešće uzrok ovog problema. Ali ako se pojavi i nakon 3. tjedna, tada bi bilo dobro potražiti pomoć stručnjaka.
Problemi sa spavanjem, osim što stvaraju poteškoće sa zdravljem i normalnim dnevnim funkcioniranjem, često narušavaju međuljudske odnose. Kad je čovjek iscrpljen od nespavanja, tako teško može provoditi kvalitetno vrijeme u društvu drugih ljudi. Broj 1. Riješite se svjetlosti i glasnih zvukova. Ako se mučite s ponovnim usnivanjem, pogledajte postoje li neka svjetla u sobi koja vam možda smeta. LED svjetla od elektronike i svjetlost koja dolazi kroz prozor znaju otežavati spavanje. Ako svjetlost ili buka dolaze izvana, pokušajte navući zavjese, pokušajte zatvoriti prozor ili staviti čepiće u uši. Broj 2. Ustanite iz kreveta i prošećite. Mnogi stručnjaci za spavanje preporučuju ustajanje iz kreveta i odlazak u drugu prostoriju kad se u san ne utone, niti nakon 20 minuta. To je daleko bolji izbor od ostajanja u krevetu, jer što više vremena prođe u okretanju po kreveta, postaće sve teže, teže zaspati. Ukoliko se to i vama događa, ustanite iz kreveta, odite u drugu prostoriju i napravite nešto što će vas opustiti i odvratiti vam misli. Moguće je da ćete kasnije lakše zaspati. Broj 3. Izbjegavajte gledati u sat. Gledanje zabrinuto u sat zbog nespavanja, posebno ako već postoje anksiozni poremećaj, nikako ne pomažu u opuštanju. Istraživanje iz 2019. godine otkrilo je da povezanost anksioznosti i spavanja može funkcionirati u oba smjera. Naime, ljudi koji se nose s anksioznošću često brinu hoće li moći zaspati, pa zbog toga imaju problema sa spavanjem, dok ljudi koji imaju problema sa spavanjem često zbog toga osjećaju kakvu takvu veću ili manju tjeskobu. Broj 4. Meditirajte ili isprobajte vježbe disanja. Vježbe disanja ili meditacija mogu vam pomoći smiriti um i tako potaknuti san. Ove tehnike odvraćaju misli od brige oko nemogućnosti spavanja. Jedna vježba koju možete koristiti naziva se tehnika disanja 4-7-8. Tehnika disanja 4-7-8 koja opušta mišiće i čisti misli, a temelji se na dnevnoj indijanskoj praksi. Ovom tehnikom postiže se da više kisika uđe u pluća, a samim time i u cijelo tijelo, i tako ga opušta. Ovu tehniku preporučujem ne samo pred spavanje, već i tijekom dana kada ste pod stresom. Izdahnite u potpunosti zrak kroz usta, uz glasno šišta. Zatvorite usta. Udišite tiho zrak kroz nos i u mislima brojite do 4. Zadržite dah brojeći do 7. Ponovo izdahnite u potpunosti zrak kroz usta uz glasno šištanje i neka to traje 8 sekundi. Udahnite i ponovite ciklus 3 puta za ukupno 4 udisaja. Naučite kako to izvesti. Broj 5. Zasloni pametnih telefona i druge elektronike emitiraju plavu svjetlost koja može suzbiti proizvodnju melatonina u vašem tijelu.
Melatonin je hormon koji stvara epifiza i pomaže u regulaciji cirkadijanog ritma i ciklusa spavanja. Stoga je moja preporuka izbjegavati noću provjeravati telefon zbog neželjene mentalne stimulacije. Iako neki uređaji imaju opciju noćnog rada koji zaslon mijenja u topli ton. Broj 6. Opustite mišiće. Ovo je još jedna tehnika, takozvano skeniranje cijelog tijela, koju mnogi smatraju korisnom za opuštanje i bolje spavanje. Zaklopite oči i polako dišite. Usredotočite se na svoje lice i razmislite o opuštanju svakog mišića. Prijeđite potom mislima na vrat i ramena, pa razmišljajte kako se i taj dio tijela opušta. Nastavite opuštati mišiće u različitim dijelovima tijela dok ne dođete sve do stopa. Broj 7. Slušajte opuštajuću glazbu. Opuštajuća glazba pomaže u smirivanju misli, a time i lakšem utonuću u sanju. Također može blokirati neke zvukove koje vam znaju nametiti san. Istraživanje iz 2018. godine pokazalo je da osobne preferencije igraju veliku ulogu u određenom vrstu glazbe koja najbolje stimulira san svakog pojedinca. Možda ćete htjeti eksperimentirati s nekoliko različitih vrsta dok ne pronađete onu koja vam najbolje odgovara. Broj 8. Isprobajte aplikacije za spavanje. Mnogi ljudi kažu kako im aplikacije za spavanje pomažu da brže zaspu jer ih kvalitetno opuste. Na tržištu postoji mnogo aplikacija za spavanje koje nude opuštajuće priče, glazbu ili zvukove. Mnoge od njih imaju besplatne probne verzije, pa lako možete pronaći onu koja vam odgovara prije nego potražite novac. Više možete saznati na www.healthline.com. Broj 9. Pomaže i lavanda, kao kupka ili čaj. Ova čudotvorna biljka od davnina je poznata kao odličan lijek za nesonicu, smiruje kod stresa, opušta mišiće, poboljšava probavu. Za dobar san preporuka je napraviti toplu kupku od lavande ili čaj prije spavanja. Ako vam se zbog vrućih noći ne leži u toploj vodi. Broj 10. Pokušajte spavati u čarapama. Neki ljudi ne mogu zaspati bez čarapa jer osjećaju hladnoću, iako u prostoriji nije hladno. To može biti povezano s raznim fizičkim aspektima kao što su debljina kože ili spor metabolizam. No spavanje u čarapama odraz je psihe. Ljudi koji nikako ne mogu zaspati bez čarapa na stopalima obično imaju potrebu biti zaštićeni. Vole boraviti na ugodnim mjestima i uvijek nastoje uspostaviti duboke ili vrlo intimne odnose s drugima. Stoga, pokušajte i vi navući čarape na stopala, tko zna, možda ćete spavati bolje. Prema nekim procjenama od nesanice samo u Hrvatskoj pati 26% ljudi. Kako je i za očekivati, više problema sa spavanjem imaju ljudi sa financijskim problemima, dok imućniji spavaju bolje. Nesanica može biti kratkog vijeka i trajati 2-3 dana zbog stresa, koji je najčešći uzrok ovog problema. Kod veće razine stresa zna potrajati i nekoliko tjedana, no ukoliko se problemi sa spavanjem nastave, nakon trećeg tjedna tada bi bilo dobro da mi se s punim povjerenjem obratite. Napominjem, razlog nespavanja uopće ne mora biti razlog manjeg financija, nezaposlenost, zdravstvene prirode,
već kao koje što ostalo. Ja kao svjetski poznati čudotvorni iscijelitelj i vidovnjak, duhovni učitelj, posjedujem sposobnost savjetovanja drugih i mogu im pomoći da osvijeste svoje duhovne darove i svoju božansku životnu zadaću. Mnogima sam pomogao smjernicama, savjetima i porukama. Posjedujem prirodni dar za upućivanje pravih riječi te zdravu dozu utjehe i nadahnuća. Sada sam potaknut da slušam i služim većem broju ljudi. Srce mi zna reći kako se prema kome trebam postaviti i gdje ga primiti. U prostoriji gdje radim grupno, u prostoriji gdje radim u potpunoj diskreciji oči u oči, sa jednom osobom na primjer. Znajte da sam potpuno osposobljen za to i da me anđeli i viša sila podupiru energijom na koju se možete osloniti te riječima koje prenosim punom i punim ljubavi. To je moja božanska životna zadaća. Dok radim i djelujem, svojom pojavom i pristupom zatražim pomoć beskonačne pozitivne i vrijedne sile i učinim najbolje veliko i jako kvalitetno i tekako isplativo. Na broj koji me možete kontaktirati svakim danom od 10 do 22 je 091 545 8125 091 977 7995 ili možete potražiti moj Facebook Osmi putnik.